Druga momčad Bijeli u nedjelju je slavila s visokih 6-1 protiv jednog od direktnih konkurenata za naslov Hrvaca. Strijelac dva pogotka na utakmici bio je Ivan Prtajin. Mi smo presretni zbog te pobjede. Igrali smo glavnom stadionu u Poljud i sigurno da nas je to još više motiviralo, inspiriralo. Hvala svim gledateljima što su nas došli podržati i nadamo se da smo izbacili jednog od glavnih konkurenata za naš glavni cilj, a to je ulazak u drugu ligu, i da ćemo ovim samo i dalje povećavati svoju prednost na ljestvici. Postigao si ukupno 3 pogotka u 5 utakmica od početka proljetnog dijela. Zadovoljan sam, iako je moglo to još biti bolje, ali s obzirom da su ove prve službene utakmice za Hajduk B, ja sam s time zadovoljan. Kakva su vaša očekivanja i ciljevi? Pa, moji osobni ciljevi su normalno da se nametnem kroz B ekipu i dokažem treneru Karilju da zavrijedim njegovo povjerenje, a normalno i ulazak u drugu ligu sa B timom. Bili ste sudionik i zimskih priprema u Turskoj? Je, to je jedno predivno iskustvo koje ti donosi to potrebno samopouzdanje. Nas par mlađih igrača je išlo i sigurno da to će samo pomoći u daljem nastavku sezone. Koliko vam osobno znači trenirati sa prvotimcima? Pa treniram sa prvom ekipom i to mi znači puno. Ne samo zato što je Hajduk najveći klub u Hrvatskoj, već iz tog nekoga dijela gdje mogu napredovati, steći potrebno iskustvo sa igračima koji su već prošli puno liga i koji imaju puno iskustva i od kojih se da nešto naučiti.